vode koji bi... Znači mali pojačavanje klinika mi bi mogli imati dovoljno vode. Mislim da ne znaš kogu. Nepravedno da Zvenska dobije našu vodu, da oni bili nemaju nikakve redukcije naprav nas. Znači mi smo sve, sve imamo papire, sve dokaze da je i zakon na našem strani. U čemu oni nikad niko od općine vlasti, od kantonalne vlasti nije pokušao da riješi taj problem. Znači, a građani su već na vrhuncu. Jednostavno ne možemo riješiti na ovaj način. Znači, to već podugo traje, još te redukcije prije prosvjeda. Bile i tijekom dana. Da, znači, problem je materijalna šteta ljudima, jer nikad nisu znao kada će mjesec, kada će doći bez najave. Evo, dragi sugrađani, organiziramo i treći prosvjed za rješenje pitanja vodoopskrbe. U međuvremenu smo razgovarali sa direktorom komunalnom, razgovarali smo sa izaslanstvom HDZ-a PH Vitez, da ih poznamo, tražimo nekakve, znači, podršku u našim nastojanjima da riješimo pitanje vodoopskrbe i da se to počne rješavati. Danas smo očekivali ipak puno više ljudi da dođu. Prošli put je po mojoj procjeni bilo više ljudi, ali to pokazuje našu jednu inertnost građana i ljudi misle da ne mogu ništa riješiti problema. Međutim, prema informacijama i prema onom što mi osjećamo što se tiče inicijativne grupe koja ovo pokreće, vjerujte da se pritisci sve veći i veći, znači da smo malo uzburkali ove učmale naše političare i odgovorne osobe. Evo za njih izlazimo i borimo se, znači za sve djecu budućnost. Poštovani sugrađani, ja ću ispred reformalne jedne grupe građana koja se zove Kvitace ili Tko šuti. To vam je od latinske izreke koja je Kvitace konsentire videtur, tko šuti čini se da se slaže. Znači, ako nastavimo dalje šuti, slažemo se s tim da nemamo vode za navijek i u budući. Svjedoči ste čestih redukcija vode, neredovitih isključenja, zamućenja vode. Problema imamo ako je suša. Problema imamo ako pada kiša. Problema oko opskrbe vodom imamo već dugo. Nemamo vode, iako je voda osnovna ljudska potreba. Nemamo vode, priđite bliže, nemamo vode, iako je voda osnovno ljudsko pravo. Oko pravih uzroka ovog problema odgovorni se ne slažu. Plasiraju nam se brojne informacije i dezinformacije. Zato je neformalna grupa građana pokrenula inicijativu da se mirnim metodama građanske borbe pokrenu u stvari sa mrtve točke. Ne tražimo krivce za takvo stanje, nego tražimo partnere među odgovornim ljudima da se ovaj problem riješi. Naš cilj je konačno rješenje vodosnabdijevanja svih građana općine Vitez sa izvorišta Kruščica. Voda sa ovog izvorišta je najbolja, najčišća, najjeftinija, a to rješenje je i najdugoročnije za općinu Vitez. Sadašnje stanje sa ovim izvorištem je takvo da dobivamo onoliko vode koliko nam zemljiško vodovodno poduzeće dozvoli, a oni uzimaju koliko njima treba. Kako za isporuku građanima Zence, tako i za podmirenje rada hidroelektrani. Trenutno čak i nije riješeno pitanje koncesije nad ovim našim izvorištem, jer netko namjerno ne želi da riješi to pitanje, jer im odgovara ovako trenutno stanje. Zato mi moramo mirnim protestima pokušati promijeniti ovo stanje. Sve one koji ne znaju za ovaj problem, želimo da upoznamo. Oni koji nisu počeli rješavati ovaj problem, želimo inicirati da ga počnu rješavati. One koji su zastali u rješavanju ovog problema, želimo potaknuti da ga ponovno počnu rješavati. One koji su aktivno uključeni u rješavanje ovog problema, u općini Vitez rade i sastaju se izabrani vijećnici općine Vitez iz više stranaka. Oni su izabrani i odgovorni da traže u naše i svoje ime rješenje ovog problema.
Općina Vitez je i osnivač i kontrolor komunalnog poduzeća u Vitezu koje je zaduženo za proizvodnju i distribuciju vode u Vitezu. A kada? Svake srijede u 11 sati i za svaku sjednicu općinskog vijeća. Ova protestna okupljanja ne mogu postići vrlo brzo rješenje. Teško je očekivati da će se uljuljkani foteljaši brzo pokrenuti. Naš cilj je da im zaljuljamo fotelju, da malo učinimo da im ta fotelja bude nelagodna ako ne rade posao za koji su plaćeni, a za koji su izabrani. Protestna okupljanja ne mogu postići vrlo brzo rješenje, zato moramo biti uporni. Nismo mi protiv građana Zenice koji isto piju vodu sa ovog izvorišta. Čak što više, pozivamo ih da i oni zajedno pokrenu inicijative da se zajedno sa općinom Vitez proširi zahvat kvalitetne vode sa šireg lokaliteta planine Krušice, jer smo zajedno jači i lakše i brže ćemo taj zahvat uraditi. Zato pozivamo sve građane općine Vitez da nam se priključe na ovim mirnim protestnim okupljanjima, jer ako nas bude više, odgovorni ljudi će nas i bolje slušati. Ovo nam je i obveza radi generacija koje dolaze, radi naše djece. I pokreni pitanje i sigurno ga možemo riješiti za naše dobro. To je jedino rješenje, jer vidite, svi nas ignoriraju. Niko da dođe ovdje da kaže, prijatelji moji sugrađani, znam da imate problem, rješavamo ga. Nikoga ne rješava, ali tu spadaju i dužnosnici hrvatske nacionalnosti i bošnjanske, da ne bi ispalo, kako neki kažu na portalima, mi jurišamo na novog načelnika. Ne, ni na kog mi ne jurišamo, ali tražimo vodu i pravdu. Pa jedina općina u Bosni i Hercegovini koja nema vode, to je Vitez.